Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 29. novembar 2023. Astrolog Jovana Milikić. Mjesec je u trećoj dekadi blizanaca, u trigonu je sa Venerom iz Magije, pa ovi kasni sati pogoduju flertu i zanimljivoj komunikaciji. Mjesec je posljednji aspekt prije izlaska iz znaka gradi upravo sa Venerom, pa su pogodni momenti za međuljudske odnose aktivni u prijepodnevnim časovima. Mjesec u prijepodnevnim časovima mijenja znak i prelazi u Raka. Mjesec u Raku nam donosi akcenat na emotivnim i porodičnim pitanjima. Ovo je mjesec koji nas gotovo uvijek vraća nekim prošlim vremenima, sjećanja na vjeru i jako teško se fokusiramo na ono što u sadašnjosti je aktuelno. Ovo je mjesec koji pokreće emocije i pojačava ih do mjere da sve doživljavamo izuzetno lično. Mjesec u Raku nas mami da se bavimo teškim pričama i porodičnim zavrzlamama, što je zamka. Sada nije trenutak za takvo nešto, jer se sve može završiti tenzijama i raspravom. Merkur u Strilcu je u kvadratu s Neptunom iz Riba, pa je sporazumijevanje otežano. Ljudi mogu shvatiti ono što žele, a ne ono što im zapravo smo htjeli reći, i eto problema. Sada se ne otvaraju stare rane, jer su posljedice veoma bolne. Mjesec u Raku ima i oni koji kada vas usvoji ne puštaju, umiju da budu izuzetno naporni u svemu tome, ali ako ste njihovi, možete im sve, zaista, ne pitajte otkud znam. Šalu na stranu, ljudi sa mjesecom u Raku imaju potrebu da svuda naprave porodičnu atmosferu, pa i tamo gdje to po njih nije najsretnije rješenje, ali ajde, mora i to neko. Tranzitni mjesec u Raku po ulasku znak gradi trigon sa Saturnom iz Riba, pa su prijepodnevni časovi pogodni za sve vrste privatnih poslova. Uspjeh očekuje i oni koji se bave građevinskim sektorom i nekretninama. Intuicija nam je odličan saveznik i trebamo je poslušati po mnogim osnovama. Mjesec u Raku nakon trigona sa Saturnom ima i sekstil sa Retro i Jupiterom iz Bika, pa je povoljan moment za zaradu kroz strance, inostranstvo, ali i povratak nekog novca koji duže čekamo. Uspjeh u poslovima vezanim za financije i bankarstvo je zagarantovan. Na zdravstvenom planu je osjetljiv stomak, želudac, sistem organa za varenje. Izbjegnimo tešku hranu i jako začinjenu. U ljubavi nas mjesec u Raku tjera da sve svoje damo i ogolimo dušu pred onim do kojih nam je stalo. Ovo je trenutak za iskren i čiste zagrljaj pripadanja. Sreću se duše koje su odavno susret dogovorile. Ovo je trenutak za one samo naše, koje nikom ne damo i ljubomorno čuvamo za vijeke i vjekova. Sretno, astrolog Jovana Milikić, Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.